Novih 70 sadnica stabala, pitomog kestena, mušmula, lješnjaka i niz drugih vrsta pronašle su svoje mjesta na školskoj parceli u Slobodnici, na kojemu su 17 maturanata srednje poljoprivredne škole iz Slavonskog Broda, zajedno sa svojim mlađim kolegama osmašima iz Sibinske osnovne škole, odradili cjelodnevnu ekološku akciju. Ovo je akcija neka se za zeleni. U ovoj akciji radimo sadnju drveća po ovoj površini koja je trenutno prazna, ali će kroz izvjesni vremenski period postati puna zelenila, zato što sada radimo na tome. Radimo nešto dobro, nešto za budućnost naše djece i rezultati ovoga će se vidjeti tek kroz recimo 10 do 15 godina i tako. Pomogli su im u akciji njihovi nastavnici mentori. Cilj nam je da povežemo našu nastavu sa lokalnom zajednicom. Znači, djeca volontiraju, mi proizvodimo sadnice, volontiraju, ozelenjavamo površine i uz to rade korisno, obučavaju mlade kako da se brinu o sadnicama, kako da ih posade, proizvedu. A u ovoj akciji uspostavili su suradnju s osnovnom školom u Sibinju i područnom u Slobodnici. Recimo, oni će biti nekakva prva lokacija u našoj županiji koja će imati mali botanički vrt. Evo, mi se nadamo, kao što mi prosvjetari sadimo u ovu našu djecu sjeme nekog znanja, domoljublja i tako, oni danas sade ovdje jedan park za koji se nadam da će izrasti za 10-15 godina, da će ovdje u učionici na otvorenom i da će stanovnici, žitelji isto tako koristiti ovaj park, uživati u blagodatima koje će on pružati. Slobodnica takav park nikad nije imala, pa je, kaže ravnatelj, ovo odlična prilika za sadnju takvog jednog parka, a ujedno i da se mlade potakne na koristan rad. Uvijek se trudim djeci pokazati primjerom, nije sramota raditi, to je čast, mi smo svi na koncu djeca nekih radnika, ljudi koji su marljivo i težački radili na ovoj Slavoniji, trebamo na to biti ponos. I evo, iskoristiti sve ono što su nam oni ostavili i dali. I tako prenijeti na nove generacije, pa i znanje i vještine u zanimanjima šumarske struke, jer... Nama je cilj da promijenimo svijest i percepciju o šumarima za koje vlada mišljenje da samo sijeku. Mi ne siječemo, mi sadimo. Šume i drveće zapravo su dio onoga što bi se sad trebalo u ovom dobu jako zamisliti, koliko mi to uništavamo, a koliko doprinosimo da taj naš planet, Zemlja, bude takav kakav je. Ali mislim da je poruka puno veća učenik, budućem učeniku, škola, školi, i to je ono što mi uvijek podržavamo. Podržava i lokalna zajednica. Ovakve ekološke projekte općina uvijek podržava. Hvala vrijedan projekt poljoprivredne i naše osnovne škole Sibirsku žrtava. Već imaju, evo, i ravnatelji ideje, naravno, našu pomoć da napravimo ovdje i jednu sjednicu kako bi bila danas sutra i škola u prirodi, tako da evo, prihvaćamo taj projekt za našu zajednicu, pogotovo ovdje u Slobodnici, jedan prekrasan vrt koji će moći svi naši danas sutra stanovnici moći koristiti. Pri čemu je važno ulagati i u znanje i u rad, jer jedno bez drugoga ne ide. Stoga je misija ovog projekta i promocija šumarskih zanimanja. Zato što je šumarsko zanimanje jedno od jako važnih općenito za opstanak ljudske vrste, je važno zelenilo i sve to. I stoga je zanimanje šumarski tehničar jako bitno. Moj brat je bio šumar kao i moj tata i tako da vole ići njihovim stopama. I tata mi je poljoprivrednik pa idem njegovim stopama i sve ću naslijediti. Cijeli ovaj svijet ostavljamo u nasljeđe novim generacijama koje dolaze. Nije li stoga zadaća svakome od nas graditi i saditi, a ne rušiti i uništavati?